Hvala svima, mi smo Šavovina. Kako se vi osjećate? Ima li nekog da se baš ne osjeća dobro? Ima li neko ko je loš? Ko je loš? Sigurno postoji neko. Digni ruku, molim te. Jel ti okej to sada k nama iskomunicirat svima? Biće ti lakše to? Ne, nego kao općenito, bit će bolje, govori. Jel vjeruješ ili kao sam si to govoriš? Ne, nego kao općenito, bit će bolje, govori. Koliko dugo vjeruješ u to? 3 dana. Jel kao ideš u fazama, navratima, ili ti je ovo prvi put da 3 dana vjeruješ? Znači, nisi do sad nikad vjerovala u to. To je tvoj problem. Plamen baca sjenu s opitinja.
Trebali dati stolice, bar ne u prvi red. Sigurno postoji neko. Sljedeća pjesma je jako pop, začepite uši na engleskom.
With the stereo playing, I remember nothing. If you had one, this is the love bureaucracy. Scars on your wrist, connect living your handcuff. So the examination can begin. Who do you think you are? I'm not sure myself. I don't think it's ourself. Lijepo smo se okupili tu. Evo i Mirjam je tamo u publici, vidim je. Hvala što si došla. Možda si došla na točku, ali evo, hvala ti što si došla na točku. Točka je naš prijatelj. I evo, vidim da se lijepo zabavljaju ljudi tamo iza. Sutra idemo u šumu Matija i ja uzgajati jagode. To jest pripremati zemlju za jagode. Tamo živi jedan moj prijatelj. I evo. Lijepo je. Samo najbolje. Uspiju li očevi objasniti šta? Ili se svade tko će bolje odglumiti kraj? Ili su tu da nas vode kroz prašinu života? Podaj boz i nabroj svoj žuljeve. U svakom koljenu je malo vode, no čini se da ostale ozljede zacijeljuju. Bolesti je, iako